Nisu svi otišli s Balkana zbog para i mislim da je to jedna od najvećih zabluda u dijaspori. Jer kad malo ozbiljnije slušaš ljude koji su otišli, vrlo brzo shvatiš da mnoge nisu otjerale samo plaće, nego atmosfera u kojoj su godinama živjeli. Naravno da je novac bio ogroman razlog za puno ljudi. To nema smisla negirati. Ljudi imaju obitelj i kredite, troškove i normalno je da žele bolji život. Kad čovjek vidi da vani za isti novac može zaraditi 2 ili 3 plaće više, logično je da će razmišljati o odlasku. I nema ništa sramotno u tome. Ali problem je što se cijela priča o dijaspori često pojednostavi kao da su svi otišli isključivo trbuhom za kruhom. A stvarnost je puno kompliciranija. Poznajem puno ljudi koji nisu bili gladni, imali su posao, stan, auto i sasvim neki normalan život. Nisu živjeli luksuzno, ali nisu ni preživljavali iz mjeseca u mjesec. I opet su otišli iz državnih poduzeća, na primjer. Kad pričaš s takvim ljudima, vrlo brzo shvatiš da problem nije bila samo plaća. Ljudi se jednostavno umore od atmosfere u kojoj žive godinama. Od toga da stalno moraš nekog shvati ili imati neku vezu, da bi riješio bilo šta što bi trebalo biti normalno. Od osjećaja da često nije najvažnije koliko znaš i radiš, nego tko stoji iza tebe. Motivacija polako nestaje, ne preko noći, nego kroz godine. Gledaš iste priče, ista obećanja, iste obrasce ponašanja. I više nemaš osjećaj da se išta stvarno mijenja. Nakon nekog vremena počneš se pitati želiš li ostatak života provesti u istoj atmosferi. Ljudi koji nikad nisu otišli van često podcijene koliko taj osjećaj može iscrpiti čovjeka. Jer nije problem samo novac. Problem je kad više nemaš osjećaj da se trud dugoročno isplati. Nakon nekog vremena počneš drugačije gledati na život. Ne razmišljaš više samo o tome kolika je plaća, nego kakav život želiš imati za 5 ili eventualno 10 godina. Kakvo okruženje želiš za svoju djecu i koliko energije više želiš trošiti na stvari koje bi trebale biti normalne. I to je dio priče koju ljudi često promaše kad pričaju o dijaspori. Sve se svede na onu priču. Otišli zbog para. A realnost je puno drugačija od toga. Jer čovjek ne mijenja cijeli život samo zbog veće plaće. Za takvu odluku obično se godinama skupljaju razlozi. Kod većine ljudi to nije jedna velika stvar, nego puno manjih stvari koje se talože godinama, malo razočaranja, malo umora, malo osjećaja da stalno lupaš glavom u zid i da trošiš energiju na stvari koje bi trebale biti potpuno normalne. U jednom trenutku samo shvatiš da više ne želiš tako da živiš. To je možda i najveći problem Balkana danas. Nije samo odlazak ljudi, nego osjećaj da su mnogi prestali vjerovati da se nešto uopće ozbiljno može promijeniti. Kad čovjek izgubi vjeru da trud ima smisla, prirodno počne tražiti izlaz negdje drugdje. Jednostavno, vani misle da teče med i mlijeko, u biti mijenjaš cijeli život, mijenjaš život, navike, sve što ti je bilo normalno desetljećima. Većina ljudi to ne bi napravila da nisu shvatili nešto ozbiljno gura prema toj odluci. Postoje ljudi koji su otišli zbog profesionalnog razvoja. To se često ignorira i ne priča se o tome. Ne idu ljudi samo koji nemaju perspektivu. Odlaze liječnici, inženjeri, istraživači, obrtnici, kreativci i ljudi koji žele raditi jednostavno u nekim većim i ozbiljnim sustavima. Neki žele raditi na projektima koje doma nikad ne bi imali priliku da radi. Neki žele jednostavno međunarodno iskustvo ili osjećaj da profesionalno mogu više napredovati. Neki osjećaju da su došli do plafona i da više ne mogu rasti ako ostanu. Problem je što se na Balkanu često svaka kritika društva odmah shvati kao mržnja prema vlastitoj državi. A to uopće nije istina. Puno ljudi koji su otišli i dalje vole zemlju iz koje su došli, naravno. Dolaze doma, pomažu obitelji, pričaju svojim jezikom i emocionalno su vezani za taj prostor, ali istovremeno vide stvari koje ih godinama frustriraju. Više nisu jednostavno htjeli živjeti u tome svaki dan. Puno ljudi tek nakon odlaska shvati koliko su zapravo bili pod konstantnim stresom. Tek kad se makneš iz jednog sustava i pogledaš ga sa strane,
vidiš koliko energije trošiš na stvari koje ti s vremenom postanu normalne. Na Balkanu se ljudi naviknu da moraš imati vezu za 100 stvari. Naviknu se da institucije često ne funkcioniraju kako bi trebale funkcionirati. Naviknu se da politika ulazi u sve pore. Osjećaj da stalno nešto moraš gurati na silu. Od toga da moraš zipkati, da imaš vezu da bi riješio nešto što bi u principu bilo normalno. Imaš taj osjećaj da nije toliko važno šta i kako znaš šta radiš, nego ko stoji iza tebe. Politika, nepotizam, uhljebljavanje. Ljudi se s vremenom umore od osjećaja da pravila nisu ista za sve. Nekad se govorilo, ako nećeš ti, ima ko hoće. No i to se danas promijenilo. Jer ljudi više nema kao prije. I baš zato mnogi prvi put vide koliko je zapravo ozbiljan problem postao odlazak cijelih generacija. Kad odeš van, ti vidiš organiziraniji sustav. Makar nije on savršen, ali tek tada shvatiš koliko ti je zapravo fali osjećaj reda i predvidljivosti. To ne znači da vani isto nema problema, naravno da ih ima. Ljudi vani rade puno, često su usamljeni, nedostaje im obitelj, jezik, prijatelji i osjećaj, onaj osjećaj doma. Mnogi se godinama osjećaju kao stranci, pogotovo oni koji su otišli kasnije u nekoj životnoj dobi. Ali unatoč tome ogromna većina ipak ostaje. I očito postoji razlog zašto se ljudi teško vraćaju kad jednom odu, a taj razlog često nije samo novac, nego osjećaj da život ipak funkcionira organiziranije i predvidljivije. Ljudi žele osjećaj da mogu planirati život nekoliko godina unaprijed, bez konstantnog stresa i osjećaja nesigurnosti. Onda imaš roditelje koji su otišli zbog djece. I to je jedan od najjačih razloga od svih. Puno ljudi nije otišlo zato što njima osobno nije bilo dobro, nego zato što su gledali kakav život čeka njihovu djecu ako ostanu. Gledaju kakav je obrazovni sustav, kakve će prilike njihova djeca jednog dana imati i pitaju se žele li da odrastaju u istoj atmosferi iz koje oni pokušavaju pobjeći, otići, kako god. I onda donesu jednu od najtežih odluka u životu, preseliti cijelu obitelj, naučiti novi jezik i krenuti praktički od nule, samo zato što vjeruju da će njihovo dijete jednog dana imati više mogućnosti nego što su oni imali. Ljudi često romantiziraju odlazak kao neku avanturu, ali za ogromnu većinu dijaspore to nije bila avantura, nego stresna životna odluka, puna rizika. Mnogi su otišli u 30-ima, u 40-ima, ostavili prijatelje, roditelje, rutinu i sve što su gradili godinama. I to nitko ne radi bez ozbiljnog razloga. Zato Balkan nikad neće ozbiljno riješiti problem odlaska ljudi, dok iskreno ne prizna sve razloge zbog kojih ljudi u biti odlaze, a ne samo one ekonomske. Jer ljudi ne idu samo zbog novca. Ljudi žele normalniji život, neki žele više reda, neki žele jednostavno osjećaj da njihov trud nešto vrijedi. Neki jednostavno zato što više ne žele provesti ostatak života u istoj atmosferi koja ih je godinama umarala.